Taktika za borbu protiv nezaposlenosti je osmišljena. Ministar rada i mirovinskog sustava predstavio je smjernice za provedbu mjera aktivne politike zapošljavanja za razdoblje od 2018. do 2020. godine. Ovaj strateški dokument ima tri cilja. Želimo da do 2020. bude zaposleno 65,2%. Drugi cilj je usklađivanje ponude i potražnje na tržištu rada. Prvenstveno se tiče usklađivanja mjera tržišta rada, potreba tržišta rada i sustava obrazovanja. I treći cilj je pojačati aktivnosti informiranja sudionika na tržištu rada, posebice uključivanje takozvane NEET populacije, odnosno one koji nisu niti u obrazovanju, niti nezaposleni, niti na osposobljavanju. Posebni ciljevi su povećanje stope zaposlenosti mladih, starijih osoba te smanjenje udjela dugotrajno nezaposlenih do 2020. godine. No kako to ostvariti? Daljnjim ulaganjem u mjere koje su se pokazale kao najuspješnije. Mjera samozapošljavanja ima uspješnost od preko 80%. Mjeru smo ojačali na način da smo povisili sa 35.000 kuna na 55.000 kuna subvenciju, odnosno 70.000 ako osoba koja se samo zapošljava, otvara svoju tvrtku, uzima dvije osobe na stručno osposobljavanje bez zasnivanja radnog odnosa. Novost i za sve u evidenciji Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Hrvatski zavod za zapošljavanje krenuo je s anketiranjem nezaposlenih osoba za zapošljavanje u sezoni, što znači da će svih 187.000 ljudi biti pozvano fizički da dođu u Hrvatski zavod za zapošljavanje i ispune anketu jesu li spremni se staviti. Do sada smo uspjeli anketirati 71.833 da vidimo koliko od hrvatskih građana stvarno želi raditi. Brođani misle da najveći problem u Hrvatskoj ipak nije nedostatak radnih mjesta. Posla ima, mi iz Srbije uvozimo 40 ljudi, moja firma Monting je 30 uveo sada što smo završili jedan rezervar. 450 ljudi treba sad raditi, trenutno do Božića iduće godine termin. Onda počima Energy Terminal, se radi, ogromno poslova ima, a što one odbijaju, mislim, Hrvati su gospoda, neće da rade ni u Italiji, neće da rade nigdje. Poticat će se i pripravništvo, a stručno osposobljavanje dalje ograničavati i usmjeravati u privatni sektor. I najveća kritika koja je bila na stručno osposobljavanje bez zasnivanja radnog odnosa, da je to vrlo neučinkovita mjera, njezina učinkovitost je bila samo 12% i da smo imali situaciju da mladi dođu većinom u javni sektor, 60% ih je 2016. bilo, sad smo negdje na 50% je u javni sektor i nakon toga ih vraćamo na tržište rada. To bi moglo pomoći prvenstveno mladima. Ja sam u mirovini već jako dugo i bila sam navikla raditi, volim raditi, ali da li sad ovi mladi vole raditi, da li rade neki? A što vam se čini? Pa mislim da vole, sam da nemaju možda šta raditi. Za predstavljene mjere osigurana je 1.600.000.000 kuna. Nastavlja se program za želi, ali su najavljeni i novi projekti. Prema statističkim podacima, stopa nezaposlenosti u prvom kvartalu 2017. godine bila je rekordno niska, a nezaposlenost mladih pala je na 26%. Nove mjere trebale bi nastaviti ove pozitivne trendove.